Možemo otvoriti naše Biblije, kao što vidite. Danas ćemo proučavati poslanicu Efežanima, prvog poglavlja od 3. do 14. stiha. Možemo čitati naš tekst. 3. stih i dalje, gdje Pavel je blagoslovio Bog i Otac Gospodina našega Isusa Krista, koji nas je blagoslovio svakim duhovnim blagoslovom na nebesima u Kristu. U njemu nas je izabrao prije postanka sveta da budemo sveti i neokaljeni pred njim. U ljubavi nas je unaprijed odredio po Isusu Kristu za svoje sinostvo, po slobodnoj odluci svoje volje. Učinio je to da slavimo njegovu slavnu milost kojom nas je obdario u ljubljenom. U njemu imamo otkupljenje njegovom krvju, oproštenje greha po bogatstvu njegove milosti. Nju je obilno udjelio nama u svakoj mudrosti i zraboritosti, očitovaši nam otajstvo svoje volje po svojoj slobodnoj odluci, koju je unaprijed obredio u njemu, da je izvrši u punini vremena, da sve sjedini u Kristu kao glavi, što je na nebesima i na zemlji. U njemu i mi postavi smo baštenici unaprijed određeni, po obredi onoga koji sve čini po odluci svoje volje, da bismo bili na hvalu njegove slave, mi koji smo se prije uzdali u Krista. U njemu ste i vi, čuvši riječ istine, evanđela svojega spasenja, i povjerovaše opečačeni svetim i opečačim duhom. On je zalog naše baštine za štetno otkupljenje na hvalu njegove slave. Ovo je Božja nadahnuta savršena riječ. Svi su rekli? Amen. Ok. Well, danas naša tema. Pitanja o izboru. Ne govorim o političkoj realnosti, ok? Izbor. Ili nauk izabranosti. De Bog u svojoj ljubavi je izabrao svoje ljude za spasenje. I naravno, mnogi ljudi, oni imaju pitanje o izboru. I danas ćemo u našem tekstu, mi ćemo dobiti nekoliko odgovora na našim pitanjima. Naprimjer, prvo pitanje, zašto? Zašto je Bog nas, kao kršćani, zašto je Bog nas izobrao? To je super pitanje. Mi imamo odgovor u našem tekstu. Drugo pitanje, što? Što je bila ta motivacija? Gdje je Bog nas je izabrao? Da li je bilo nešto što Bog je vidio da ćemo mi učiniti? I zbog toga Bog nas je izabrao? Drugim rečima, mi smo bili kao izvor? Ili? Da li je Bog nas izabrao? Ne zbog nas, nego unutoč nas. Što je bila ta motivacija? Mi imamo naš odgovor u našem tekstu. I onda tko? Tko u trojstvu je nas izabrao? Bog Otac, Sin ili
mi imamo naš odgovor u našem tekstu. I nakon što mi razumijemo malo više o izboru, onda pitanje je za nas. Kako trebamo odgovoriti? Ne samo to, kako trebamo moliti. I moja nada je da sve nas, dok proučavamo ovaj tekst, kad govorimo o nauku izabranosti, moja nada je da ćemo cijeniti Božju ljubav malo više. Da ćemo razumjeti Božju ljubav malo više. I da ćemo slaviti, uzvisiti našega Boga više i više. Zbog nauka izabranosti. Ok, prvo pitanje. Zašto je Bog nas kao kršćani izabrao? Odgovor možete pocrtati. 6. stih. Na početku, učinio je to da slavimo njegovu slavnu milost. 12. stih. Možete pocrtati. Na početku, da bismo bili na hvalu njegove slave. 14. stih. Na kraju, zašto je Bog nas izabrao? Na hvalu njegove slave. Imamo naš odgovor. Bog nas je izabrao. Zašto? Za njegovu slavu. Naravno, Bog nas je izabrao zbog toga što nismo mogli odlučiti za Boga. Bog je trebao nas izabrati. Ali mi imamo naš odgovor. Zašto? Za njegovu slavu. I ovaj nauk je poseban nauk. Zbog toga što automatski naš fokus je vertical. Dragi Bože, razumijem zašto si me izabrao. Proslaviti tvoje sveto ime. I to je moja čast. Drugo pitanje. Što? Što je bila ta motivacija? Možda Bog nas je izbrao zbog toga što? On je znao, kao neki ljudi kaže, da ćemo mi odlučiti za Boga. Ili tražiti Boga. I zbog toga Bog prije postanka sveta je odlučio nas izbrati. Nope. Možete pocrtati. Što je bila ta motivacija? 5. stih. Mi imamo naš odgovor. Na početku, 2 riječi. U ljubavi. Na kraju, 5. stiha. Po slobodnoj odluci svoje volje. 7. stih. Na kraju, po bogatstvu njegove milosti. 9. stih, možete podcrtati. Svoje volje po svojoj slobodnoj odluci. I 11. stih, možete podcrtati. Po
odredbi onoga koji sve čini po odluci svoje volje. Prvo pitanje, zašto je Bog nas izabrao? Odgovor, za Božju slavu. Drugo pitanje, što je bila ta motivacija? Je Bog nas izabrao. Ne zbog nas. Samo po Božoj slobodni odluci. I rezultat, kad razumimo to, proslavimo Boga. Ha? Treće pitanje. Tko? U trojstvu. Bog Otac, Bog Sin, Bog Duh Sveti. Tko je bio odgovoran? Izabrati svoje ljude. Well, mi imamo odgovor. Možete pocrtati. Četvrti stih, mi vidimo Oca. U njemu nas je izabrao. Prije postanka sveta. To govori o Ocu. Šesti stih, možemo vidjeti Sina. Činio je to da slavimo njegovu slavnu milost kojom nas je obdario u ljubljenome. Govori o Kristu. Treća osoba Svetoga Trojstva, 13. stih, mi čitamo. Opečačeni smo svetim i obećanim duhom. Zašto, prvo pitanje, je Bog nas izabrao? Sve za Božju slavu. Drugo pitanje, što je bila ta motivacija? Samo po Božoj slobodnoj odluci. I treće pitanje, tko u trojstvu je bio odgovoran? Nas izabrao. Bog Otac, Bog Sin, Bog Duh Sveti. Cijelo trojstvo. Jedan Bog u biti tri osobe. Bog Otac, Bog Sin, Bog Duh Sveti. Prije postanka sveta su imali sastanak gdje su odlučili nas izabrati. Opet, četvrti stih, možemo čitati cijeli tekst. U njemu, u Kristu, nas Otac je izabrao. Kada? Prije postanka sveta. Da budemo sveti i neokaljeni pred njim. Drugim rečima, jedan dan, taj dan, kad stignemo na slavu, mi ćemo biti sveti i ne okaljeni u cijeloj vječnosti. Bog Otac nas je izabrao kada prije postanka sveta da budemo sveti i ne okaljeni pred njim. U ljubavi nas je unaprijed odredio po Isusu Kristu za svoje sinovstvo. Po slobodnoj odluci svoje volje. Došli smo na ovaj svet, nismo bili u Božoj obitelji, bili smo izvan Božje obitelji. Zbog toga što svi mi smo došli tu, bili smo mrtvi u duhovnoj realnosti. Zbog toga što svi mi imamo grešnu prirodu od Adama i Eve. So, kad smo došli tu na svet, nismo bili u Božoj obitelji. Gledaj što piše. Bog po slobodnoj odluci svoje volje, on je odredio unaprijed po Isusu Kristu za svoje sinovstvo.
bili smo izvan Božje obitelji, bili smo u đavolskoj obitelji, ali zbog Boga. Sad smo. Bog nas je u svoju Božju obitelj. Šesti stih, opet mi čitamo, učinio je to da slavimo njegovu slavnu milost kojom nas je obdario u, i sad u Krista, u ljubljenom. So vidjeli smo Otca u vezi sa naukom izabranosti, sad vidimo Sina. Sedmi stih, u njemu imamo otkupljenje njegovom krvu. Što to znači nama? Oproštenja greha. Kako je to? Po bogatstvo njegove milosti. Nju je obljeno udjelio nama u svakoj mudrosti i razboritosti. Očitovaši nam otajstvo svoje volje po svojoj slobodnoj odluci koju je unaprijed odredio u njemu, da je izvrši u punini vremena, da sve sjedini u Kristu kao glavi, što je na nebesima i na zemlji. So mi vidimo Boga Otca, mi vidimo Boga Sina. Bog nas je izabrao, kada? Prije svega. Krist nas je otkupio, kada? Prije 2000 godine. Kad naši grijesi su bili stavljeni na Krista. Kad Božji gnev je bio stavljen na Krista umjesto nas. Da, Bog nas je izabrao, Otac, Sin i Duh Sveti. Ali, netko je trebao riješiti naš problem. Kakav problem? Grešnici smo. Došli smo na ovaj svijet, kao što sam vam rekao malo prije. Imali smo grešnu prirodu. Još imamo. I zbog toga samo smo sagrešili protiv Boga. U našim mislima, sa našim riječima, sa našim dijelima. Bog je savršen Bog. On je pravedan sudac. On ne može prihvatiti gre. On mora kazniti gre. I kazna za jedan gre? Pakao! Ja sam to zaslužio. Svi smo to zaslužili. Ali čekaj, ako Bog nas je izabrao prije postanka sveta, i by the way, vi razumijete, Bog nije izabrao svaku osobu. Bog je izabrao svoje ljude, svoje ovce, po svojoj slobodnoj odluci. I sve za Božju slavu, right? So, oni koji su izabrani od Boga, netko je trebao riješiti taj problem što imamo. Grešnici smo. Druga osoba Svetoga Trojstva. Prije 2000 godina je došla tu na zemlju. Isus Krist, savršen Bog čovjek, je živio savršenom životom. Za nas, umjesto nas. I onda Krist je otišao na križ kao savršena zamjena umjesto nas. Gdje on je platio za naše grehe, potpuno je platio. On je zadovolio Božji gnev prema nama. Isus je umro, ali treći dan kasnije on je uskrsnuo od mrtvi. On je platio za naše grehe. Za svaki greh. U prošlosti, u sadašnjosti, čak u budućnosti. I mi imamo oproštenje greha zbog Krista. Otkupljeni smo. Rat je gotov između nas i Boga. Bog, zbog onoga što Krist je učinio,
nas je usvojio u svoju obitelj. Sad smo Boži sinovi, Boži djeca. I jesmo. I zbog toga mi čitamo 11. stih. U njemu i mi postadismo baštenici, unaprijed određeni po odrebi onoga koji sve čini po odluci svoje volje, da bismo bili na hvalu njegove slave, mi koji smo se prije uzdali u Krista. Da li vi razumijete? I onda Duh Sveti. 13. stih. U njemu ste i vi, čuvši riječ istine, evanđele svojega spasenja i povjerovavši opečačeni svetim i obećanim duhom. On je zalog, garancija naše baštine zašteteno otkupljene na hvalu njegove slave. Prije postanka sveta, Bog Otac, Bog Sin, Bog Duh Sveti su imali sastanak. I Bog nas je izabrao. Ne zbog nas, nego po svojoj slobodnoj odluci i za Božju slavu. Prije 2000 godina Sin Boži je postao tijelom. Isus Krist nas je otkupio. I onda Duh Sveti, treća osoba Svetoga Trojstva, kada je bilo pravo vreme, on nas je uživio. Preporođeni smo Duhom Sveti. Bili smo mrtvi u duhovnoj realnosti, ali odjednom Duh Sveti nas je uživio. Duh Sveti samo preporodi one ljude koji su otkupljeni, ti ljudi koji su izabrani. Duh Sveti nas je preporodio. On nama je dao dar vjere, gdje smo mogli tada kao živi ljudi razumjeti, joj, mi smo grešnici i da ne možemo platiti za naše grehe vlastitim trudom. I isto tako ta vjera, mi smo mogli se osloniti na Krista kao spasitelj, kao naš spasitelj. Bili smo izabrani prije postanka sveta. Bili smo otkupljeni prije 2000 godina. I onda Duh Sveti nas je oživio. I zbog toga opet mi čitamo 13. stih. Čuli smo riječ istine nakon što Duh Sveti nas je preporodio. I rezultat, mi smo vjerovali. I opečačeni smo svetim i obećanim duhom. I on je zalog, garancija naše baštine, zaštećeno otkupljenje na hvalu njegovu slavu. Da li vi razumijete? Tko je sudjelovao nas izabrati? Bog Otac, Bog Sin, Bog Duh Sveti. Mi razumijemo što je bila ta motivacija gdje Bog nas je izabrao. Samo po Božoj slobodnoj odluci. I mi razumijemo zašto Bog nas je izabrao. Sve na Božju slavu. Da li vi vidite? Nauk izboru?
prvi fokus je vertical. Sve je zbog Boga. Hvala Bogu, ha? I zbog toga sada možemo pitati kako trebamo odgovoriti. Jednostavno je, kao Pavel je, treći stih. Blagoslovljen Bog i Otac, Gospodina našega Isusa Krista, koji nas je blagoslovio svakim duhovnim blagoslovom na nebesima u Kristu. Boom. By the way, context. Kad Pavel je napisao ovu poslanicu tim krštinima u toj crkvi u Efesu, znate li gdje je Pavel bio? U zatvoru. Ali gled kako je Pavel počeo u sili Duha Svetoga ovu poslanicu. Blagoslovio je Boga. Otac, Sin i Duh Sveti. Zašto? Nauk izboru. To je ta tema na početku ove poslanice. Opet, Pavel je bio u zatvoru. Nije počeo ovu poslanicu. Ej, ljudi moji, trebate skupiti novac. To nije fair da sam u zatvoru. Molim vas, oslobodi me. Nije počeo ovu poslanicu tako. Ili nije se žalio, ojoj, ne mogu vjerovati, samo trpim za Krista i gle što se dogodilo sa mnom. Ne. On je počeo ovu poslanicu. Gdje je govorio o izboru. I Pavel je blagoslovio. Treći stih. Trojstvo. Blagoslovljen Bog i Otac, Gospodine našega, Isusa Krista, koji nas je blagoslovio svakim duhovnim blagoslovom od Duha Svetoga na nebesima u Kristu. Na izboru, kako trebamo odgovoriti? Ovako. Trebamo blagosloviti Boga. Trebamo proslaviti Boga. Otac, Sin i Duh Sveti. I trebamo razumjeti zbog Boga sve što slušate sada, sve što već imamo. Da li ste primijetili treći stih gdje piše koji nas je blagoslovio svakim duhovnim blagoslovom. Svakim. Trebate li mir? Već imate u Bogu. Trebate li mudrost? Već imate u Bogu. Trebate li hrabrost? Trebate li mudrost? Sve, svašta. Već imate. Blagoslovim Bog i Otac Gospodina našega Isusa Krista, koji nas je blagoslovio svakim duhovnim blagoslovom na nebesima u Kristu. Zašto je Bog nas izabrao? Odgovor, vertical, za Božju slavu. Što je bila ta motivacija gdje Bog nas je izabrao? Vertical. Po Božoj odluci. Tko u trojstvu je bio odgovoran nas izabrati? Otac, Sin, Duh Svet, vertical. I sada, zbog Boga, možemo se fokusirati na nas. Što imamo? Sve što trebamo.
onda idemo vertical. Blagosloveni Boga. Često, you know, kad neki kršćan ili kršćanka želi, you know, savjet iz Biblije, nešto, oni imaju neki problem, oni dolaze k meni i često oni kaže, joj, ja trebam to, ja trebam to, ja trebam to. Čekaj. Now, izboru nam kaže, već imamo sve što trebamo. Živiti za Boga, proslaviti Boga. Služiti drugima za Božju slavu. Imamo sve. I kao Božji izabrani, mi smo u Božoj obitelji. Bog nas voli. Hello. On nas je izabrao. On nas je odkupio. On nas je oživio. On nas je usvojio. Ljudi moji, kad razumimo nauk izboru, i kad razumimo sve što Bog po svojoj milosti je učinio za nas, i kad razumimo sve što imamo zbog Boga, kako trebamo odgovoriti? Slavljenje. I onda, kako trebamo moliti? 18. stih. Nakon što Pavao je objasnio tim kršćanima o izboru i sve što već su imali, gle kako Pavao je molio za njih. 18. stih. Neka rasvjetli oči vašega srca, da biste upoznali koja je nada u njegovu pozivu i koje je bogatstvo njegove slavne baštine u svijetima i koja je obilna veličina njegove sile prema nama koji vjerujemo po djelovanju jake njegove sile. Pavao, kad je molio za njih, nije tražio od Boga nešto novo za njih. Nego Pavao je molio, dragi Bože, molim te, otvori njihove oči, da oni mogu razumjeti ono što već imaju. I to je moja molitva za vas. I to može biti tvoja molitva za tebe. Dragi Bože, molim te, otvori moje oči, da mogu razumjeti sve što već imam zbog tebe i sve za tvoju slavu. Amen.